Taj slučaj pokazuje jedan ogroman problem u hrvatskom pravosuđu. Dakle, hrvatsko pravosuđe je notorno sporo. Notorno sporo. Međutim, po našim zakonima postoje određeni predmeti koji bi morali biti hitni. Gdje ne bi smjelo biti nikakvog zastoja u rješavanju, pa čak i u situacijama bijelog štrajka kakvog imamo sad. Pitanje o tome gdje će biti dijete kada se roditelji rastaju, spada u kategoriju onih predmeta koji moraju biti hitni. I uopće ne ulazeći u to, radi li se ovdje o Severini ili bilo kome drugom, da predmet traje toliko godina je potpuno neprihvatljivo. Potpuno neprihvatljivo. I to mora biti jasno. Dakle, naše pravosuđe je, kao što sam rekao, usporeno, ne funkcionira, a ovaj predmet, bez obzira na to da li je oportuno ili nije, da li je pametno ili nije, da li bi trebali ulaziti u pojedinačne predmete, ova situacija pokazuje koliko to ne funkcionira. Ovakvi predmeti moraju biti prioritetni. Ovdje se odlučuje o djetetu. I ne može to toliko dugo trajati da dijete toliko godina bude u neizvjesnosti gdje će biti, s kime će odrastati, pogotovo kada su roditelji udaljeni, gdje će pohađati školu, gdje će se formirati njegov život. Pogotovo u obiteljskim sporovima ne mogu biti samo broj spisa. I ne smiju biti samo broj spisa. Tu odlučujemo o nečijem životu i nečijoj sudbini i da to toliko traje je apsolutno skandalozno i ja ju u potpunosti razumijem zašto je bijesna, što sustav nije funkcionirao i što je potpuno zakazao i žao mi je da je predsjednik Vrhovnog suda na onaj način reagirao, tomu nije trebalo.